žičaru danas zatvorilo loše vrijeme, a ne carinska uprava. Anto Rusković poručio kako ona s redovitim radom nastavlja. Mato Franković, Excel za nekretnine, nazvao licemjernima. Na inicijativu Mostovih vijećnika održana tematska sjednica Županijske skupštine o stanju u zdravstvu. Prepucavanja nisu izostala. Frcale iskre između Davora Penića i Vilme Kosović. Vlasnik Marine Frapa dobio sve dozvole za početak rada, a prvi brodovi trebali bi stići već u svibnju. Iz grada kažu kako najavljuju obnovu Lapatske obale. Sve bi trebalo biti gotovo u roku od 3 godine. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Vi pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Trakavici oko žičare nema kraja. Jutros nije radila, ali isključivo zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta. Carina nadzor još uvijek provodi, a gradonačelnik Mato Franković i Excel za nekretnine ratuju priopćenjima. Excel za nekretnine jutros odlučila je zatvoriti žičaru. No, usprkos pompoznim najavama kako će to učiniti carinska uprava, vrata jutro zapečatilo loše vrijeme, a iz tvrtke Excel zaporučuju kako žičara s radom nastavlja. Obzirom na veliki interes javnosti, Excel za nekretnine obavještava kako danas neće doći do zatvaranja žičare. Sukladno našim informacijama, nadzor carinske uprave je u tijeku, te u ovom trenutku ne znamo kada i na koji način će završiti. S obzirom na takvo stanje, Excel za nekretnine su odlučile da žičara, kada vremenski uvjeti to dopuste, nastavi s redovitim radom do naredne obavijesti. I dalje vjerujemo da je moguće razumno rješenje ove situacije u najboljem interesu države, grada Dubrovnika i njegovih građana, Excel za nekretnina i njihovih poslovnih partnera. Zatvaranje žičare nije u najboljem interesu navedenih strana, te stoga ne predstavlja razumno rješenje. Predstavnik Excel za nekretnina Anto Rusković u priopćenju je pod ko zna koji put ponovio i kako Excel za nekretnine na ugovor o koncesiji čekaju već 9 godina, te da su zahtjev podnijeli 3 puta. Upravo taj dio čini se izazvao žestoku reakciju gradonačelnika, koji se na cijelu situaciju oglasio pismeno zbog službenog puta u Lisabon. Neistiniti su navodi kako društvo Excel za nekretnine 9 godina čeka na ugovor koncesiji. Naime, u veljači 2017. dostavljen im je ugovor o koncesiji koji društvo nikada nije potpisalo. Zakon o koncesijama kojeg je usvojio Sabor Republike Hrvatske obvezujući je za sve, pa tako i za društvo Excel za nekretnine. Stoga je nevjerojatno kako odgovorna osoba društva Excel za nekretnine poziva na razumno rješenje ove situacije u najboljem interesu države i grada Dubrovnika i njegovih građana, a istovremeno ignorira ono što je razumno, poštivanje zakona Republike Hrvatske i plaćanje koncesije naknade sa svim zaostacima. Zatvaranje žičare jedino je zakonito rješenje u slučaju u kojem se ne poštuju odredbe zakona o koncesijama. Republika Hrvatska počiva na zakonu temeljenim pravima, ali i obvezama. Stoga u ime grada Dubrovnika i njegovih građana pozivam odgovorne osobe društva Excel za nekretnine da prestanu manipulirati. Podsjećam na donesene presude Trgovačkog suda u Dubrovniku, te ih pozivam da plate svoj dug iz prošlosti kako bi grad Dubrovnik mogao s društvom Excel za nekretnine sklopiti ugovor o koncesiji. Pozivati se na interese grada i njegovih građana, a 9 godina obavljati gospodarsku djelatnost i ostvarivati dobit, a pritom ne plaćati tom istom gradu naknadu za koncesiju, u najmanju je ruku licemjerno. Podsjetimo, nedavno je donesena nepravomoćna presuda kojom se nalaže Excel za nekretninama da gradu Dubrovniku isplate 30 milijuna kuna. Najavljena je žalba, a krenuo je i nadzor carinske uprave. Kad će on završiti, što se nadzire i na koji način, carinska uprava nije smatrala važnim za objasniti prilikom odgovaranja na medijske upite, pa ostaje dojam da žičaru zatvoriti može vjetar, ali ne mogu nadležne institucije. A prepucavanja se nastavljaju. Srđevci nisu organizatori subotnjeg prosvjeda u Zatonu, rekao je gradski vijećnik i član kandidacijske liste grupe birača Srđje grad, Nikša Selmani, gostujući u emisiji 1 na 1. Odgovor je to na prozivke gradonačelnika Mata Frankovića, koji je ranije kazao kako upravo Srđevci stoje iza prosvjeda oko zemljišta koje je ministarstvo na koncu odlučilo darovati gradu. Selmani se u emisiji dodirnuo i projekta golfa na Srđu. To držim da je nekav dio političkog folklora, ali poznavajući gradonačelnika Frankovića, mislim da on ipak malo drugačije razmišlja. Čemu prosvjed ako je već to gotova stvar? Kažem vam već zašto. Zato što su se opekli jedan put. 2013. godine su se bili oko toga... Mislite da se može sad povući gradonačelnik kad je već rekao ovako javno da će zemlja biti darovana gradu? Pa gledajte, ja gradonačelnika zaista držim za riječ. No pitanje je da li uvijek sve ovisi o njemu. Često puta pokušamo objasniti razliku između
investicijskog projekta i developerskog projekta. Što znači investicijski projekat? Investicijski projekat znači da ste vi odlučili sa nekom, recimo, lokalnom samoupravom, neki subjekt, sa lokalnom samoupravom, sklopiti nekakav određeni ugovor na osnovu kojega će se u obostranom interesu neka investicija ostvarivati. Međutim, Razvoj Golf nikad nije sklopio nikakav ugovor sa gradom Dubrovnikom. On je jednostavno samo krenuo u tome da kupi zemlju gore, krenuo je ka tome da uloži novac u izradu urbanističkih planova i dobio od gradonačelnika Vlahušića odobrenje da može u ime grada Dubrovnika ishoditi ključne dozvole vezane za taj gore projekat. Međutim, hoće li oni ikad gore nešto graditi ili će zapravo samo, a to su developeri, razrađivati projekat do one granice kada se njima isplati taj projekat prodati, to je ono što u ovoj situaciji nije razriješeno. Na inicijativu MOST-ovih vijećnika održana je tematska sjednica Skupštine Dubrovačko-neretvanske županije i to na temu stanja zdravstvenog sustava. Vijećnici su ipak cijelu raspravu uspjeli svesti na klasična prepucavanja, a ne može se reći da se puno toga riješilo. Vijećnici MOST-a u Županijskoj skupštini Dubrovačko-neretvanske županije u zahtjevu za sazivanje tematske sjednice o stanju zdravstva uputili su 4 zaključka i tražili njihovo usvajanje. Tim zaključcima županu se između ostaloga nalagala organizacija dežurstava pedijatara i obiteljskih liječnika, turističkih ambulanti, ali i očitovanje odgovornih osoba o izostanku objave zapisnika sjednica tijela zdravstvenih ustanova. Dobroslavić ovim zaključcima nije bio oduševljen. Oni su... Ja sam se nadao da ćete vi malo promijeniti ovaj prijedlog tih zaključaka, jer ovi su doista neupotrebljivi. Ovo su vrlo blage riječi koje ja koristim. Jer se ne može tražiti od župana očitovanje o nečemu što nije obveza zdravstvenih ustanova. Zapisnici upravnih vijeća. Ne samo da nije obveza, ako vijećnike zanima bilo šta što se odlučuje u nekoj ustanovi, imamo cijeli mandat vijećničkih pitanja. Ne znam da je bilo takvih. Ako je bilo odgovoreno, ako nije odgovoreno, odgovorit će se jer se mora odgovoriti. Kao ovlašteni predlagatelj, županija iznijela svoja 4 zaključka prema kojima bi se liječnička zanimanja stimulirala i više, uspostavila hitna helikopterska služba u Neretvanskoj dolini, ali i apeliralo na ministarstvo da se pomogne u podmirivanju dugova Opće bolnice Dubrovnik. Mostovci su iznosili prijedloge koje su dobili, kako ističu, od sugrađana. Amo odgovoriti stanovništvu, posebno Neretve, posebno otoka Kočle koje je dislocirano. Ima li uopće ikakvih realnih osnova da se nadaju da sutra imaju nekakvu lokalnu bolnicu, da imaju nekakav dijagnostički centar gdje ćete moći napraviti pretrage krvi, radiološke pretrage, bilo kakve. Uopće je li ova županijska uprava razmišlja u tom pravcu ili ne razmišlja? Ili ćemo ostaviti stanje da ide ovako kako je, pa dok se svi sami ne ugasimo i onda ćemo vidjeti kako ćemo dalje. HDZ s druge strane napominje kako se u zdravstvo u županiji konstantno ulaže koliko se može. Pa da mi damo cijeli proračun naš županijski za zdravstvo, nema bio dovolja. Pa ajmo onda biti svjesni tih nekakvih okolnosti. Ajmo mi biti svjesni toga da ovo što se radi, da se radi... Pa neću reći na najbolji mogući način, ali mislim na ajmo reći, 99% najboljeg mogućeg načina. U trenucima se sjednica svela na klasična prepucavanja MOST-a i HDZ-a. Zdravstvo se spominjalo tek u natruhama, pa su se spominjali i pomirljivi tonovi, ali i izjave Nikole Grmoje u nacionalnim medijima. To je posebno pogodilo SDP-ovog Davora Penića, koji je zazivao povrede poslovnika i gotovo tradicionalno razljutio predsjednicu Županijske skupštine Vilmu Kosović. Poslovnika se odnosi na vas. Vi mu dopuštate, ne prekidate ga, ne postupate jednako prema kolegama iz oporbe i kolegama iz pozicije. Apsolutno neistinu. Dakle, ne. A ovdje ste ga morali odmah prekinuti. Čin je počeo. Vratite se na svoje mjesto. Ne možete vrijeđati predsjednicu. Pa ko vas vrijeđa? Izraće vam opomenu jer me vrijeđate. Čime vas vrijeđa? Zbog toga što spominjete povredu poslovnika, sva ne prostoji. Kako nije povreda poslovnika ako govori o nečemu što nije sadržaj sjednice?
Jel sadržaj sjednice, šta je Grmoja izjavio? Kolega, se drži teme o kojoj se raspravlja, prema tome izvolite se vratiti u svoju klubu. Inače, na ovu tematsku sjednicu bili su pozvani predstavnici Ministarstva zdravstva, no nisu se pojavili. Nakon što je u rujnu 2017. Maro Kristić stavio svoj mandat u Županijskoj skupštini na mirovanje, danas ga je ponovno aktivirao na tematskoj sjednici županije na kojoj se raspravljalo o stanju zdravstva u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Do sada je Kristića mijenjao Ivica Dajak, koji i dalje ostaje županijski vijećnik zbog Mara Kojana, koji je svoj mandat stavio u mirovanje. Kristić ističe kako su ga kolege iz Mosta zamolile da se ponovno aktivira. Vjerojatno smatrajući da sam dosta konstruktivan i kvalitetan u svojim raspravama, prateći rad u gradskom vijeću grada Dubrovnika, i s obzirom da sam dugo vremena i proveo kao djelatnik u županiji, solidno poznam problematiku i vjerujem da mogu dati svoj doprinos boljitku na svim područjima. U gradskom vijeću i dalje ostajem gradski vijećnik, tu ne mislim napuštati tu svoju dužnost do kraja mandata, do novih izbora, vjerujem i nakon njih da ću i dalje biti gradski vijećnik. Marina Frapa uskoro bi trebala početi s radom. Investitor je ovaj trenutak čekao godinama, a unatoč protivljenju dijela građana, prvi bi brodovi mogli doći već za par tjedana. Tvrtka Laguna Trade još je 2012. dobila koncesiju na Marinu Gružu u trajanju od 30 godina. Danas je projekt gotovo završen, a uskoro se očekuje i otvaranje. Nakon gotovo 3 godine mukotrpnog rada i svega što je uz taj rad išlo, investitor Marine Gruž buduće je dobio i uspio razdvojiti već postojeću pravomoćnu građevinsku dozvolu, tako da će jedan dio marine zasigurno biti otvoren uskoro, ali o točnom datumu ne mogu reći jer o tome zaista odlučuju vlasnici vlasničke strukture investitora. Kačić dodaje kako se na primjeru Marine Gruž vide nedostaci u birokraciji, što smatra nije u interesu lokalne samouprave. Da to, taj postupak od zgotovljenih radova do dobijanja papira, uporabne dozvole, može proći ovoliko vremena, ja zaista mogu u ime investitora izraziti jedno razočaranje i jedan apel da se u biti ubrzaju ti postupci koji bi doveli do toga da investitori, i kako domaći tako i strani, znaju na početku svoje investicije kad mogu očekivati otvaranje. Odnosi grada i investitora tvrtke Laguna Trade tijekom realizacije ovog projekta bili su većinu vremena narušeni, a kamen spoticanje bilo je pitanje tko će platiti infrastrukturu kao i obnovu Lapatske obale. Marina je gotova, Lapatska obala još vapi za obnovom. Iz gradske uprave su ranije ove godine najavili kako je u tijeku ishođenje dozvola, a predviđeni su radovi u dvije faze. Dakle, dvije građevinske dozvole, ona prva do fakulteta bi trebala biti svaki tren, dakle, predate već dokumentacije na ishođenje građevinske dozvole. Po naravno ishođenju dozvole idemo na odabir izvođača i same radove. Zamjenica očekuje dozvolu do kraja ove godine, a u sljedeće 3 godine završetak cjelokupne obnove obale. Svjesna je kako će to donekle omesti rad marine i okolnih objekata. Dok se bude radio jedan dio, prometovanje će ići drugim dijelom, niti jedan dio, kao i uvijek kad se nešto radi, neće ostati bez kolnog pristupa. Investitor u projektu medijskim je izjavama prozivao grad za ucjenu, a građani mu na to nisu ostali dužni. Srđevci su se od samog početka protivili projektu, sudjelovali su u prosvjedima 2016. a isto misle i danas. Apsolutno smo protiv marine koja izgleda ovako kako izgleda. Jer ovo je ono što bi rekla Azra, gomila nesklada. Znači, to je jedan kič, neukus, katastrofa. Znači, dobili ste jedan projekat koji s ničim ne korespondira sutra sa uređenjem ove Lapatske obale. U svojim medijskim istupima o ovoj temi gradonačelnik je bio direktan, posebno nakon što su prije godinu dana u Marini testirana svjetla u boji. Ono što se dole događa, odnosno ono što se dole dogodilo, je jedan kič kakvog Dubrovnik nije vidio. Ja sam poslao gospodinu Pašaliću poruku da od potresa do danas niko nije napravio veću štetu u gradu Dubrovniku, pa ni rat, osim onoga što je on napravio s onim svjetlima. Marina je trebala biti otvorena još za prošlu sezonu, no još nisu bile ishođene sve dozvole, pa je vlada odobrila produljenje roka otvaranja za još godinu dana. Točan datum početka rada marine još nije poznat, no predstojeća će sezona pokazati mogu li ipak investitori grad naći zajednički sklad.
Jučer je održana 150. sjednica Vlade Republike Hrvatske na kojoj je prihvaćen nacrt konačnog prijedloga zakona o turističkoj pristojbi, a koji donosi i naplatu turističke pristojbe za goste s kružnih putovanja. Novac od pristojbe trebao bi pripasti gradu. Visina turističke pristojbe za goste s kružnih putovanja još nije poznata, no pretpostavlja se kako će iznositi 10 kuna kao dosadašnja boravišna pristojba. Ostalom, naš grad je i predvodnik kruzing turizma u Hrvatskoj, pa je i logično zapravo da mi i imamo taj oblik naplate kojeg smo već iskomunicirali sa krovnom udrugom kompanija za kružna putovanja Klija, gdje smo i najavili uvođenje te pristojbe sa početkom primjene 2021. kao što smo i dogovorili na razini Ministarstva turizma. Zanimljivo je kako je ova stavka u zakonu usvojena na temelju prijedloga kandidacijske liste grupe birača Srđe grad, što je potvrdio u emisiji 1 na 1 Nikša Selmani. Ono što smo mi na neki način uspjeli sa našim prijedlogom i što je prošlo i što je na neki način pozdravljeno čak i od samog gradonačelnika, jest da grad Dubrovnik sada ima mogućnost da može odlučiti kolika će biti cijena tih boravišnih pristojbi i što je izuzetno važno, grad Dubrovnik ta sredstva stavlja u svoj proračun. Postavlja se pitanje na što grad planira potrošiti prikupljena sredstva od ove naknade. Ona će biti namjenski trošena u infrastrukturu, to je sasvim sigurno da će se raditi na takav način, jer zapravo najveći utjecaj velikog broja putnika, odnosno tog cijelog prometa, ima infrastruktura grada i nužno je zapravo da onda te novce usmjerimo upravo na poboljšanje uvjeta boravka, u stvari turista, odnosno u ovom slučaju prometne infrastrukture, što će naravno na prvom mjestu biti dobro i za sve naše sugrađane. Za sada je prijedlog da se naplaćuje po brodu i kapacitetu putnika. Iz lučke uprave poručili su kako kruzing kompanije imaju razumijevanja za ovu odluku. Oni nisu protivnici toga, znaju da naravno gosti s kruzera koriste usluge lokalne samouprave, lokalnih promjenica itd. U načelu nisu protiv toga, ali naravno sve to treba na vrijeme im javiti i na vrijeme upozoriti i upoznat s takvim promjenama. Za navedene promjene spremni su u lučkoj upravi. Potražnja naše Dubrovačke lučke uprave i kruzera za dolazak u grad, ko znate, je na sreću naša za sada velika. Znate da pokušavamo to na pravilan način s time raditi i upravljati. 21. je daleko, da li će se uvijesti baš 21. ili nekakve sljedeće godine, ne znam. Ali evo, mi ćemo se tome prilagoditi i na to na pravo vremeno reagirati. Pretpostavka je i kako bi grad Dubrovnik od 2021. mogao od ove naknade utržiti minimalno 7 milijuna kuna godišnje. Dubrovačko-neretvanska županija i regionalna agencija Dunea i ove godine organiziraju Zlatnu naranču, izbor najboljih primjera ruralnog turizma u našoj županiji. Više u informativnom bloku vijesti. Dubrovačke knjižnice i Agencija za elektroničke medije u suradnji s UNICEF-om najavljuju druge dane medijske pismenosti koji će se održati utorak 9. travnja u čitaonici Narodne knjižnice Grad s početkom u 10:30. Tema koju se ove godine želi naglasiti je poštovanje ljudskog dostojanstva u medijima, o kojoj će govoriti profesor Đorđe Obradović s Odjela za komunikologiju Sveučilišta u Dubrovniku skupa sa studentima diplomskog studija medija Magdalenom Zrilić i Lukom Čavarom. Deša Dubrovnik nastavlja svoju tradiciju organiziranja uskrsnih radionica. Termini su različiti, a traju od 9. do 16. travnja. Za svakog pojedinca iznimno je važno znati tko su bili njegovi preci, kako su živjeli i čime su se bavili, kao što je važno i prenijeti te običaje na buduće generacije, ističu iz Deše. Dubrovačko-neretvanska županija i regionalna agencija Dunea i ove godine organiziraju Zlatnu naranču, izbor najboljih primjera ruralnog turizma u našoj županiji. Riječ je o nastavku projekta kojim se želi potaknuti i naglasiti važnost kvalitetnog pristupa u vođenju obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava u službi ruralnog turizma. Sutra na programu Dubrovačke televizije s početkom u 16:10 ne propustite pogledati emisiju o ravnopravnosti Korak naprijed. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet punjestri.
biti ista, a opet toliko različita, te donositi uloge s jedinstvenim scenskim doživljajem nije nimalo lako, no ne i neizvedivo. Potvrda je izrečeno mu utjelovljena je u liku velike glumice Milke Podru Kokotović, koja obilježava 65 godina vjernosti Dubrovačkom teatru. Tim povodom razgovarali smo s gospođom Milkom u ambijentu koji je polazna točka ove velike obljetnice. Vjerojatno nije Milka Podru Kokotović mislila da će baš Dubrovnik odigrati odlučujuću ulogu njene glumačke sudbine. Sve što je dolazilo s lakoćom je primala, bila hrabra, radoznala, ambijentalno životna i predodređena karakternim ulogama, a to je vrlo brzo bilo prepoznato od publike i kritike. Ja od uvijek sam išla u karaktere i tako su me sortirali, a ja sam obožavala komedije. A patetiku i te drame i tako, to si morao raditi i već ja na svoj način za to nekako pokorila. Nije iznenađujuće da gospođa Milka o obljetnici nije razmišljala. Da nije bilo moje neni, ništa ovo ovdje ne bi bilo. Jer ona reka, pa ti si tu 65 godina. I onda su se meni otvorili vidici. O gospođi Milki kao čudesnoj i izvanrednoj glumici progovorila je i redateljica Neni Del Mestre, s kojom je glumica ostvarila 6 predstava i veliki broj priznanja, a na poziv ravnatelja kazališta Marina Držića, Paola Tišljarića, obnovljene su i Bjegunke. U nekom razgovoru prije 2 dana, kad smo probale, smo zapravo shvatile da je Milka tu 65 godina. I onda sam ja rekla, pa mi to moramo nekome reći, neko to mora znati. Ti si preskromna, mislim, pa to je velika stvar. Svoje zadovoljstvo suradnjom nije krila ni gospođa Milka. Zgodno da se to tako potrefilo i da je tu još partnerica Ksenija Prohaska, na sjajna glumica. Sad sam sretna da igram, a ne bi na ulogu zovu me, ali ne. Glumci, reći će Del Mestre, često razmišljaju od projekta do projekta. Milka ne. Mislim da je Milka duboko svjesna toga da ona nije gradila samo svoje uloge, svoje predstave, nego je gradila kulturu ovoga grada. Gradila je kulturu hrvatskog glumišta i mislim da je to, a naravno kroz ovaj grad i u ovom gradu, i to je jedna velika stvar i vjerujte mi, to je veliko odricanje jer je ona mogla daleko više i daleko van ovih granica. I još nešto, malo je glumaca i glumica koji u tako visokim godinama mogu stati na scenu i igrati 60 stranica teksta. Milka je jedan dokaz da kronološke godine nemaju ne ponekad veze sa biološkim godinama i ovo mislim da ova predstava koja se zove Bjegunke na neki način je simbolična i u tom smislu da je to zapravo bijeg od predrasuda da jedna osoba u visokim godinama ne može dalje, da treba se umiroviti. To je puno veće od kazališta. To je zaista nešto što inspirira mlađe ljude, starije ljude i mislim da joj se trebamo svi zajedno pokloniti. Puno je lijepih riječi proisteklo iz pera poznatih kritičara, glumaca, redatelja. Još više je kreacija koje je Milka Podru Kokotović donijela na ove dubrovačke kazališne daske. Bila je i ostala svoja, kreativna, radoznala, tvrdoglava, ali vjerna svome teatru u gradu koji je odabrala imati svojim. Stigli smo do sportskih minuta. Davore, Pituri ipak izborili finale. Suzi, u pravu si, Pituri su slavili rezultatom 4-2. Donosimo izjavu Miha Simovića, ali i najavu bogatog vikenda. Marin Kolora osigurali su plasman u finale HEP Super Lige. U Majstorici za ulazak u finale Pituri su u fantastičnoj atmosferi svladali Zagreb 4-2, iako su gosti imali vodstvo 2-1. Dubrovački stolnotenisači igrat će za naslov prvaka Hrvatske protiv aktualnog osvajača stolnoteniskog kluba Star iz Varaždina. Prva utakmica finala igra se u nedjelju, a pogledajte što je za Dubrovačku televiziju rekao Miho Simović, igrač Libertas Marin Kolora. Ja bih rekao prvo lijepih par dana u Dubrovniku.
Nije nam bilo nevena, to smo znali svi da neće igrati. Ipak na kraju bih rekao da nismo igrali samo nas dvojica, nego da smo igrali svi trojica, zato što je Neven bio na klupi, pomagao nam je. Ja i Tomo smo znali da će biti teško, ali evo uspjeli smo na kraju sve to izvući i stvarno možemo biti ponosni na nas. U nedjelju ja mislim da ćemo opet igrati bez Nevena, zato što se još nije oporavio te ozljede. Vidit ćemo, star je favorit, tu je Tan, njihov Kinez, također Englez, olimpijac, Begeli koji je već igrao ovdje i njemu isto nije bilo lako igrati pred domaćom publikom našom. Favoriti jesu, ali evo, ne damo se, vidit ćemo što možemo napraviti. Pred nama je iznimno bogat sportski vikend. U Gospinom polju badminton, na bazenu plivački miting, a na stadionu u Lapadu ragbi utakmica. Najavu vikenda pogledajte u sljedećim minutama. U subotu od 9 sati na rijeci Dubrovačkoj održat će se treća regata Kupa Dalmacije. Domaćin je veslački klub Neptun, a nastupit će svi klubovi iz Dalmacije uz veslački klub Rama iz Bosne i Hercegovine. Start svih utrka je u AC Marini, a cilj je u Staroj Mokošici. Dodjela nagrada očekuje se oko 13 sati. Barbara Janičić poražena je u prvom kolu međunarodnog badmintonskog turnira Valamar Open. Bolja od dubrovačke igračice bila je prva nositeljica turnira Vivien Sandoraci iz Mađarske, koja je za 16 minuta igre slavila rezultatom 21-4 i 21-8. Inače, na Valamar Junior Openu ovog vikenda nastupit će 130 igrača iz 20 država, a očekuje se 80 do 90 mečeva po danu. Za vikend se na bazenu u Gružu održava međunarodni plivački miting Zlatni Orlando, koji se već tradicionalno održava od 2006. Očekuje se nastup oko 150 do 200 natjecatelja iz nekoliko država. Osim domaćih plivača nastupit će reprezentacija Crne Gore kao i reprezentacija Hrvatske, pa se očekuje izuzetno kvalitetan miting. Na natjecanju će nastupiti seniori, juniori i mlađi juniori. U subotu se na stadionu u Lapadu održava međunarodna ragbi utakmica humanitarnog karaktera koju će odigrati reprezentacija Hrvatske i sveučilišta Oxford. Utakmica počinje u 15 sati, a sav prihod od prodaje ulaznica namijenjen je za pomoć našoj sugrađanki Gogi Knego oboljeloj od cerebralne paralize. Vaterpolisti Belvija u 11. kolu prve B vaterpolske lige na bazenu u Gružu dočekuju vaterpolski klub Jadran iz Kostrene. Belviju uvjerljivo drži prvo mjesto sa 7 bodova prednosti ispred drugoplasirane Opatije. Susret Belvija i Jadrana igra se u nedjelju 7. travnja od 15 sati na bazenu u Gružu. Nogometaši Gošk Dubrovnika u 22. kolu treće Hrvatske nogometne lige Skupina Jug na stadionu u Lapadu igraju protiv Primorca iz Tobreča. Momčad trenera Milana Petrovića u oči ove utakmice nalazi se na 10. mjestu u poretku 16 klubova. Primorac iz Tobreča u goste dubrovačkim nogometašima dolazi nakon domaćeg poraza od Kroacije. Utakmica se igra u nedjelju od 16 sati i 30 minuta. Košarkaši Dubrovnika igraju drugu kvalifikacijsku utakmicu za ulazak u Premier ligu. Protiv je Zagrebačka Dubrava, koja je slavila u prvoj utakmici odigranoj u Zagrebu s tjesnih 6 koševa razlike 85-79. Nedjeljna utakmica protiv Dubrave ima i humanitarnu notu jer se igra za društvo multiple skleroze Dubrovačko-neretvanske županije. Ulaz je besplatan, a pred ulaz u dvoranu bit će postavljene kutije za donaciju novčanog priloga. Utakmica između Dubrovnika i Dubrave igra se u nedjelju od 19 sati u Gospinom polju. Samo su dva kola ostala do kraja regularnog dijela natjecanja u prvoj hrvatskoj malonogometnoj ligi. Skver u pretposljednjem kolu dočekuje Osijek, a utakmica se igra u Župi Dubrovačkoj večeras od 20 sati. Pred sam početak utakmice izjavu nam je dao pomoćni trener Mato Cvjetković. Po meni te su najteže utakmice. Oni su, evo, prvi put od kad igramo protiv njih da su došli dan prije. Pa ne znam, možda se žele oprostiti na neki dobar način, ali isto mislim da sve ovisi o nama cijela utakmica. Nažalost, Maro, Đuraš i Zoran Primić imaju 3 žuta kartona, Damjan je Šulić ozlijeđen i nemamo Antu Daničića. A šta je tu je, treba će ovi drugi iznijeti ovu utakmicu. Utakmicu treba dobiti, ne smije se shvati olako, jer ove su utakmice po meni najgore, kad misliš da se siguran ćeš dobiti. Nismo se mogli oprostiti u regularnom dijelu naših navijača u Gospinom polju, jer je takva situacija, ali nadam se da će nas doći popratiti u Župu, da se oprostimo od ovog regularnog dijela s pobjedom svi zajedno.
Mlađi uzrasti košarkaškog kluba Dubrovnik danas putuju u Bosnu i Hercegovinu, gdje ih za vikend očekuje međunarodni turnir povodom Dana grada Sarajeva, ali i završnica međunarodne mini basket lige. Uoči odlaska u Sarajevo, izjavu za našu televiziju dao je šef struke Darko Kunce. Naše dvije selekcije kreću na put u Sarajevo. Prva selekcija, znači dječaci rođeni 2007. i mlađi, to je selekcija mini basketa škole košarke Dubrovnik, igra završnicu regionalnog prvenstva, znači međunarodne mini basket lige, gdje će biti 8 momčadi i tu očekujemo isto dobar nastup. U sklopu te turneje je također i turnir u Sarajevu gdje ide naša kadetska momčad. Tamo je tradicionalni turnir povodom Dana grada Sarajeva, 16 momčadi u 3 kategorije i tamo ćemo sigurno imati jedan zapaženi nastup. To bi bilo sve od sporta za danas, ali i ovaj tjedan. Nadamo se da ćete ovom bogatom vikendu uistinu pronaći nešto za sebe. Do ponedjeljka, lijepi pozdrav! Nakon obilne kiše koja je danas padala na dubrovačkom području i za posljedicu ostavila vodu koja nije za piće, sutra slijedi kratkotrajno smirivanje vremena. Donosimo detaljnu vremensku prognozu. Sutra će biti djelomice, ponegdje i pretežno sunčano i u većini krajeva suho. Uz više oblaka još se mjestimice očekuje malo kiše ili poneki pljusak, uglavnom u prvom dijelu dana u Dalmaciji. Ujutro u unutrašnjosti lokalno moguća magla. Vjetar većinom slab, a duž obale slabo do umjereno jugo, ujutro ponegdje i bura. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom od 0 do 5, a na Jadranu između 7 i 12. Najviša dnevna uglavnom između 14 i 19 Celzijevih stupnjeva. Sutra će u našoj županiji biti stabilnije, većinom suho, djelomice sunčano i malo toplije. Puhat će slab zapadnjak uz temperaturu zraka koja će iznositi 17 Celzijevih stupnjeva. I u gradu će biti slični vremenski uvjeti, sunčanih razdoblja više će biti u poslijepodnevnim satima. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 12 do najviših 17 Celzijevih stupnjeva. Od nedjelje pravo proljetno vrijeme promjenljivije uz gotovo svakodnevnu mogućnost za kišu. Temperatura zraka kretat će se oko 16 Celzijevih stupnjeva, a puhat će slab vjetar promjenljiva smjera. Biometeorološke prilike će biti uglavnom povoljne. Meteoropati i kronični bolesnici će se osjećati bolje nego prethodnih dana i bit će boljeg raspoloženja. No srčane i plućne bolesnike u Lici i Gorskome kotaru valja upozoriti na niske jutarnje temperature zraka. Ne zaboravite, poštovani gledatelji, da pregled najvažnijih zbivanja u tjednu za nama donosimo sutra od 20 sati u emisiji Dubrovački tjednik. Bilo je to sve za večeras. Hvala lijepa na pozornosti. Želimo vam ugodan nastavak večeri pred nama. Srdačan pozdrav!